Zdravstveni radnici u Hercegovačko-neretvanskoj županiji pripremaju generalni štrajk. Gost BHT1 uživo je predsjednik nezavisnog sindikata zaposlenih u Sveučilišnoj kliničkoj bolnici u Mostaru, gospodin Ivica Anić, kojim želim dobar dan. Dobar dan vama i vašim gledateljima i hvala na pozivu. Evo dakle, gospodine Aniću, sindikat priprema evo, generalni štrajk. Vi praktično nemate riješen trenutno status, radite bez kolektivnog ugovora, zbog čega evo i pripremate ovaj štrajk? Upravo tako, znači već nama kolektivni ugovor, ja mislim, isteko već 21.5. iako stoji klauzula da još jedno 3 mjeseca se može produžiti, međutim, naravno, i ta 3 mjeseca su istekla, tako da svoji zdravstveni radnici, možemo reći, ušli u 2. mjesec bez kolektivnog ugovora i naravno, evo, mi smo podnijeli sve što je trebalo podnijeti za početak pregovor, inicijativu, dostavili smo sve vlade, resornom ministru zdravstva, no međutim, evo, u 5 mjeseci od kad smo pokrenuli inicijativu za pregovaranje, koji su nažalost propali kao mirovno vijeće i mirovno pregovaranje, u 5 mjeseci vlada, ni resorni ministar, niti premijer, niti ministar Falađić nisu pozvali pregovarački tim sindikata da dogovorimo, da pregovaramo kolektivni ugovor i naravno kad su svi pregovori propali, mi smo se nažalost morali odlučili za zadnji korak, a to je generalni štrajk. Mi ovog trenutka, evo, nadamo se ovaj tjedan da će već biti potpisani svi sporazumi o poslovima koji se ne mogu prekidati, koji potpisuju sindikati sa svojim poslodavcem. Već smo preko 90% potpisali tih sporazuma, evo, čekaju se još trenutno klinička bolnica, Mostar, SKB i RMC. Koji su to poslovi evo, koji se neće prekidati tijekom ovog štrajka? Pa to su sva hitna stanja. Znači sva hitna stanja i ugroza koja je za život i naravno i pacijenti koji leže znači, na odjelima koji su zbrinuti u bolnicama. Sve specijalističke ambulante i slično će biti nažalost prekinute. Koji su vaši zapravo uvjeti? Vi tražite povećanje nekih 30% povećanje plaće i da se to odvija nekako parcijalno u iduće 2 godine kako ste... Tako je. To je povećanje kroz 2 godine, vlada tu spominje neke silne novce, međutim nas iznada, nas ima negdje oko malo više od 4000 radnika u zdravstvu, a međutim kad vi to raspodijelite koliko je to po novcu, to je zaista mal novac, a ono što treba naglasiti do tih 55 milijuna što je spominjala vlada, da su tu uračunati naši i doprinosi, da 17 do 20% se direktno tog novca, direktno vladi preko poreza, vrati se direktno vladi, tako da tu onda govorimo već o manjoj sveti novca. Da, to sam upravo htjela i pitati, oni su rekli da je potrebno 55 milijuna, a da su oni spremni izdvojiti 1/3. Ma to je zaista smiješno, vidite, oni samo prebacuju loptu, šalju poslodavcima, iako su oni poslodavac našim poslodavcima i oni su ti koji daju novac poslodavcima i sad traže od njih da li oni to mogu sudjelovati. Tako je bilo i prije 2 godine, mi smo navikli na tu igru vlade i šta se na kraju dogodilo? Dogodilo se da vlada tako odlučila i napokon pristala da potpiše kolektivni ugovor sa zdravstvenim radnicima. Ranije ste spominjali kako zdravstveni radnici u Hercegovačko-neretvanskoj županiji rade u teškim uvjetima, kako imaju najnižu satnicu rada. Koliko ona iznosi i da je ona mimo zapravo zakona? Pa evo, dovoljno reći samo da zakonski u federaciji propisana minimalna satnica u zdravstvu je 2 marke 31 fening, a u HNŽ-u, koji je možda i za Sarajevo, možda i najrazvijena županija, iznosi 2 marke 30. Sad je Sarajevo potpisalo čak satnicu, iako su imali povećanje satnicu, 3 marke, a HNŽ i dalje, mislim da ima trenutno najnižu satnicu, mislim sigurno ima najnižu satnicu od svih županija. Pa čak i Zapadno-Hercegovačka županija, pa druge županije potpisuju kolektivne ugovore sa puno većom satnicom nego što je to u našem slučaju. Kazali ste sindikat je poslao vladi HNŽ-a prvu inicijativu za pregovore, zahtjev za mirovno vijeće, potom i mirovno pregovaranje. Rekli ste da do sad sve propalo ili vlada na bilo koji način odgovorila ovaj i razgovarala s vama? Ne, čak smo slali 2 požurnice. Vidite, u zakonu, to gledatelji trebaju da znaju, postoje 2 stvari. Da bi se stuplo pregovore, jedna od strana mora podnijeti inicijativu za pregovaranje i dostaviti svu potrebnu dokumentaciju. I to je sindikat uradio. Nakon toga, u roku 45 dana koji je zakonski propisan, vlada niti jednom nije pozvala pregovarački tim da pregovara ili da razgovara sa sindikatom, pa čak i neformalno. Nakon toga smo došli do mirovnog vijeća gdje bi pokušali opet usuglasiti, jer to je sve sukladno zakonu. Na mirovno vijeće nikad nismo pozvani, mi smo tražili mirovno vijeće, ono se nije održalo i ti su propali vrsta pregovora
I mi smo čak ponudili treću opciju koja čak u zakonu nema, a smo i dali mogućnost kao mirnog pregovaranja. Poslali, vlada nije odgovorila, a kamoli pregovarala, i nakon dvije požurnice našeg pravnog tima, samo da kažem, ni na to nije odgovorila, niti na jednu. I to dovoljno govori o zbiljnosti ove vlade, koliko nju uopće briga za zdravstvene radnike, a još manje koliko ih briga za obične ljude, za ono što će trenutno sad nastupiti kad krene generalni štrajk. To sam upravo htjela pitati, hoće li generalni štrajk oko 3900 zdravstvenih radnika zapravo dovesti do kolapsa zdravstvenog sustava? Pa naravno da hoće. Ovaj generalni štrajk će biti puno veći štrajk nego što je bio prije dvije godine. Tad u svom sastavu još nismo imali ni veliki dom zdravlja Mostar, nismo imali dom zdravlja Čitluk, pa evo kad spominje dom zdravlja Mostar sa svim svojim područnim ambulantama i slično, i tad smo imali manji broj članova. Tad smo išli sa možda nekih oko 2000 članova, sad ovoga puta idemo sa skoro duplo više članova i sad smo objedinili komplet županiju, HNŽ, sve domove zdravlja, tako da će zaista nastati veliki kolaps. Resorni ministar Goran Opsenica je prije 10 dana ponudio ostavku na ministarsko mjesto jer ide na višu političku poziciju i evo tako očito izbjegao još jedan vrući krompir, evo što se tiče ovog štrajka generalno kojeg najavljuju zdravstveni radnici. On može otići, ali on će i dalje ostati krivac za sve zdravstvene radnike i za nas koji vodimo ovaj sindikat. Znači on je prva i odgovorna osoba koja je trebala, koja potpisuje naš kolektivni ugovor, s kojom smo trebali pregovarati, s kojom smo prije dvije godine pregovarali. Nažalost, ministar kao takav, ja meni sram reći da i uopće imamo takvog ministra zdravstva, pa evo čak i vlada na kakav način se ponaša prema zdravstvenim radnicima. Ovaj odnos prema zdravstvenim radnicima, da će drugi put stupiti u generalni štrajk, i to je još veći, i ono što su proživljavali prije dvije godine po šatorima, prosvjede što smo radili, pritisak koji se vrši na zdravstvene radnike, mislim da na ovom dijelu Europe, pa čak i u Europi, mislim, nikad nije zapamćen, a kamoli u našoj državi ili regiji. I to dovoljno govori o toj vladi. I on može otići, naravno, jel, ali kažem, on će ostati zaista zapisan kao jedna vrsta persona non grate za sve zdravstvene radnike. Sindikat je protiv njega bio podnio i kaznenu prijavu prije dvije godine. Evo, što se s tim zapravo... To je podnio drugi sindikat, naš partnerski sindikat. Naš sindikat Kliničke bolnice Mostar nije uključen u taj proces, tako da ne bi vam znao točne informacije šta se i vezano za te stvari. Očekujete li da će vlada evo ipak shvatiti ozbiljnost situacije i da će evo izaći u susret sindikatima? Pa sad da vam iskren budem, sad da kažem da se nešto nadamo, više se i ne nadamo nikako. Čisto sumnjamo da će to dogoditi, jer kad vi u pet mjeseci niste održali niti jedan zvanični sastanak, i to sa cijelim pregovaračkim timom, pregovarački tim vlade, pregovarački tim sindikata, onda šta možete očekivati možda u narednih, koliko imamo do štrajka, možda nekih 10, maksimalno 15 dana i manje, tako da ne vjerujemo. Evo jedan primjer na što bi se trebali možda ugledati naš premijer i vlada, vidjeli ste u Sarajevu gdje je bio najavljen, mislim, prošli tjedan štrajk, oni su ih prozvali već u petak, potpisali kolektivni ugovor, a to su radili, po njihovim riječima, prvenstveno radi građana i radi cijenjeći zdravstvene radnike. Dok naša vlada, mi ne očekujemo da će takav korak poduzeti. Evo, ja se nadam da će ipak imati ovaj sluha, da ne bi došlo do kolapsa, dakle, u zdravstvenom sustavu, dakle, od kojeg opet ovisimo, dakle, svi građani, dakle, i vi, naravno. Hvala vam lijepo na ovom razgovoru. Hvala vam. Bio gospodin Ivica Anić, predsjednik neovisnog sindikata zaposlenih u Sveučilišnoj kliničkoj bolnici u Mostaru. Studio.